u principu unutarnja promjena, prelaz pojedinca iz nečega u nečega, znači iz neodrživog u održivo. Možemo jednostavno uspješni život, ukoliko u našem životu upotrebimo taj alat, bit ćemo mi sretniji, okolje će biti sretnija, bit ćemo produktivniji i osobno i u zajednici. Sad bi bilo na redu, aj sad ću preuzeti riječ Tamara Kajari, autorica knjige i dobrodošla. Časno mi je da si znači došla, proradim te u ime grupe Tarcijske inicijative Rijeka, izvoli. Sad imam uputu mikrofon na bradu, pa ako bude malo stigala, to je zato jer se sjetim da sam ga odvojila. Prije svega, dobro večer svima. Jako mi je drago što sam večeras ovdje. Odmah ću se zahvaliti dragoj Eli, s kojom sam imala preko veselje i priliku se upoznati. Dakle, kad vas netko tko volontira za dobrobit zajednice, a onda naravno i svoju vlastitu, otkrije, više se ne sjećam točno kojim putem, ali čitanjem i internetom, i onda vam ponudi ovako sudjelovanje. Dakle, kod mene nije bilo nikakve dileme. Ja sam se već počela pakirati. Međutim, bilo je između ostalog i priličan izazov pripremiti se za večera, zato što kod mene osobno, a i od kada nastupam profesionalno, nešto ću uskoro reći o tome kratko, kako sam uopće došla do ove faze, jednostavnost je, ja to volim reći, mantra. Dakle, ako ne može biti jednostavno, ako ne može biti i verbalno moguće, dakle, objasniti svakome ono, u prolazu, onda to za mene nije to. I pogotovo kad sam čula današnju temu, rekla sam si, to će biti jednostavno. Da nije stvar u stvarima, dakle nije stvar u svemu ovome što smo vidjeli u smislu punih izloga, rasprodaje i ne znam čega. Naravno je to ono što mi vidimo i to ono što nas potiče na potrošnju, međutim stvar je u nečem sasvim drugom, u nečem zapravo puno jednostavnijem, a mi kao evo, homo sapiens si to fino znamo zakomplicirati, pa sam da dovedemo između ostalog i u ove mentalne hrpe o kojima će biti riječi. Konzumerizam tjera da stalno budemo sve veći potrošači, u stvari da sve više trošimo, a to znači i sve više fizički gomilamo stvari u prostoru, pa onda i otpada u prirodi. Tako isto nam treba ona naša samodisciplina da bismo bili dosljedni u 180 stupnjeva suprotnom načinu ponašanja i to zaista danas nije lako, ja to vidim svakodnevno u svojoj praksi. U trenutku kad donosite odluku da li ćete nešto kupiti ili ne, pod pretpostavkom da imate nekakav potpis, da niste baš rekreativno otišli u nekakav prodajni prostor, ali i to se može desiti, pitajte se samo tri pitanja, ali ta tri pitanja su prilično jednostavna i voljela bi zapravo kad bi netko ovdje bio dovoljno hrabar da mi kaže da li ih se ikad zapitao. To su, da li mi to zaista treba, pri tome zaista znači realna tvoja potreba. Da li si to zaista mogu priuštiti? A to zaista da li se mogu priuštiti staviti u odnos sa 2 za cijenu 1, 3 za cijenu 1, još samo danas. Black Friday, sad je snižena i nikad više to nećete moći kupiti u toj cijeni i tako dalje. Ne? Pa vam se isti oglas još 24 sata snižena vrti mjesec dana, da bi to uopće niste svjesni. Dakle, da li to vama zaista financijski je u redu, bez obzira na vaš dozvoljeni minus, na to što ste uštedjeli i tako dalje. Dakle, možda postoji nešto bolje za taj novac i što vam više treba. I treće pitanje, ako govorimo o unosu fizičkih stvari u prostor kao rezultat kupnje, a onda i u masi slučajeva ambalažnog otpada, gdje ću to staviti kad to donesem u neki prostor? To mogu biti, ne znam, paračizama, pa kupujem jer mi zaista trebaju. Međutim, nikad nijedan zadnjih 10 godina nisam iznala iz ormara, uključujući one koje su već rupaste, demode i tako dalje. Dakle, nema inventure, nema sortiranja. Pa onda imate ta razna pravila, jedan in, jedan out i tako dalje. Međutim, sama svijest uvijek mora biti aktivna, ne? E sad, u slučaju ambalažnog otpada vidjet ćete nešto kasnije par isto trikova kako si možete pomoći. Koliko je vas zaista svjesno da ste kad promislili došli do tog zaključka da bi organizacija vremena i organizacijske vještine vezane za planiranje, pa onda je organizacija
prostor gdje šta, kako ima, koliko ima, da li je dostupno, prijedno i tako dalje, ima veze sa ta tri pitanja i sa onda ambalažnim otpadom i sa iznošenjem tog otpada u okolino, ima puno, puno više veze nego što biste mogli misliti. Samo nekakva razlika između možda mene i mojih kolega i ljudi koji se s time ne bave na svakodnevnoj razini je ta što ja kažem imam antene da ja to u roku 5 sekundi vidim, prepoznam, znam si neke stvari vrlo brzo racionalizirati i presložiti, nekome drugome treba malo pomoći. Međutim, početna pozicija je ista. Ja bih voljela da večeras izađete odavde sa svješću o tome da vam treba puno manje nego što vam drugi govore da vam treba. Roditelji, sretno s tim treba biti malo bolji kad govorimo o roditeljima jer tu nas djeca uvjeravaju koliko toga puno treba, ali da se s tim izaći na kraj. Ja onda malo čačkanje, propitivanje, kod mene se to zove prvo onaj uvodni sastanak, znači analiza postojećeg stanja, dođemo na ono mentalno, na ono nevidljivo, na određivanje prioriteta, na spoznaju o tome što mi stvarno treba. Pa znate, moje dijete je tipičan primjer, danas smo u tom tehnološkom dobu, pa da ne budu isključeni iz društva i zajednice, pa onda ovaj kupi iPhone 4, ovaj mu kupi iPhone 5, ovaj sutra kupi iPhone 6, pa idemo u linijas beskonačno, ne? Tu su roditelji važna uloga i tako dalje, dakle, ali ako me razumijete, sve se shodi dakle na istu priču. Tko donosi odluku i iz koje svijesti ta odluka proizlazi? Ako dakle nemate ili ste vrlo onako pogodljivi, vi ste laka meta za sljedeći važnu kariku u tom cijelom lancu, to je marketing. Dakle, ako je neko društvo potrošačko, ako smo okruženi konzumerizmom, koji nije ništa drugo nego način života, to moramo biti iskreni, onda ste laka meta za sve ove akcije, sniženja, sad su već krenule nakon, dakle, ne znam, dana mrtvih kreće odmah božićna dekoracija i to sve skupa nije slučajno, naravno. Međutim, koliko nas u stvari se svakodnevno govori kad ulazi u nekakve prokupnje, da je iza marketinga ništa drugo nego psihologija i da ta psihologija, odnosno principi psihologije i čovjekovog ponašanja, marketing stručnjaci itekako dobro poznaju i koriste ih u svrhu prodaje, odnosno utjecaja na ponašanje potrošača. Jer sad ne morate biti kao ja, koja uđe sa popisom u dućan i otkriva se svim mogućim akcijama sa strane i ne pruža ruke u shopping centru kada se onim krenicama na prolazu zaustavljaju, možete si neke stvari priuštiti i treba si velim neke, ne treba se lišiti svega, međutim, ako to postane svakodnevni obrazac ponašanja, ako to ulazi i ignoriranje posljedica i ono, to je takav sustav, a to znači zapravo da prebacujete odgovornost na nekog drugog, da ne možete očekivati da će dakle, se išta promijeniti. Neorganiziranost je ono što mene zanima u cijeloj priči i ja sa svojim savjetima koji se tiču konkretnih organizacijskih vještina, koji nisu ništa drugo nego vještine koje se uče, dakle ne rodiš se talentiran ili ne talentiran za planiranje, za svijest o prioritetima i tako dalje, to se uči, mogu pomoći u tome da preduhitriš nekakve svoje slabosti i da unutar te svoje ljudske, znači psihologije, plivaš unatoč utjecajima okoline. A da ti život zbog toga ne bude težak, grozan i da si baš ništa ne priuštiš. Zato ne mora zbog toga patiti i tvoj novčanik, i priroda, i međuljudski odnosi, i u krajnjoj liniji prostor s kojim smo svi najviše ograničeni, ako samo gledamo prosječne standarde prostore u Hrvatskoj. Na stvari u stavu. Iz onoga kakva je vaša svijest, pokazivat ćete svoje ponašanje ništa drugo nego svoj temeljni stav. Neki ljudi, s obzirom da ona psihologija s početka priče nije ništa drugo nego naše emocije, a s time se svi jako teško nosimo jer smo ljudi krvi i mesa, pa onda bi vam samo rekla, dobro, imate nekakvu svijest o potrebama na koje možda želite poraditi, sjetite se da u svakom proizvodu kojeg kupujete i u svakom komadu digitalnom ili fizičkom kod vaše kuće, police, ormara, čarpi, što god, ta psihologija nije ništa drugo nego neka priča koja iza tog predmeta ili vaše odluke o kupnji stoji. E to je ono s čime bi se trebali pozabaviti. Što se uspješna osoba time pozabavila, je donijela prave zaključke, promijenila svoju svijest,
promjenu ponašanja i uspješnja i ono što meni kao organizatoru važno, da je najbolji utjecaj koji je napravila kod nje postao trajan obrazac ponašanja. Znači u ovom našem slučaju postajemo mindful shopperi, znači svjesni potrošači, koji smo onda malo više imuni na sve ovo sa strane. Ako to se skupa ovo, na kraju sam parafrazirala Gandija, mislim da smo za tu izreku se čuli, dakle budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu, može se, ali ako mi to sve dalje prekomplicirano, ako mi to sve dalje onako iznad vaše glave, mislite da vam treba konkretno par koraka kako dalje, knjigica je dosta dobar početak, večera samo za vas, ja sam pružila jedan mali popust, ali koji čitao veseli da već počeo primjenjivati nešto od toga. Još jednom jedno veliko toplo hvala što ste ovdje i svako pitanje